Slijedi nam jedan telefonski razgovor sa gospodinom Ninom Čemeljićem, predsjednikom Sportskog ribolovnog društva Luc iz Novalje. Čujemo li se, imamo li vas na liniji? Čujemo se, čujemo se. Pozdrav, recite nam gdje se sad nalazite? Evo, poštovanje svima, pozdravljam sve gledatelje, Diadore TV i vas u studiju. Evo, javljamo se iz akvatorija grada Novalje, znači otok Skrda i otok Malm. Sa 31. državnog prvenstva Hrvatske u polnom ribolovu. Znači vi ste sad na brodu, kakva je atmosfera oko vas? Evo, početak natjecanja je u 9 sati bio i sada su natjecatelji u moru. Mi čekamo, znači lovi se od 9 do 2 i evo sad ćemo skrenuti sa sucima, malo obilazak zone i tako, lijepo nam je vrijeme. U svakom slučaju, uvjeti su zadovoljavajući. Koliko ima sudionika? Pa evo, jučerašnjim danom je otvoreno to natjecanje i 22 prijavljenih je konačno. Što je za ove uvjete jedna respektabilna brojka, s obzirom da je početak turističke sezone i ljudi imaju obaveza i sve, mislim da je to korektno. Kakve su metode, alati, objasnite nam malo za nas koje nismo u tome. Pa u svakom slučaju, evo, to je podvodni ribolov, jedna disciplina gdje lovac je u direktnom susretu sa ribom, recimo, znači sa puškom, znači on sa puškom lovi po rupama ili čeku, ili to su različite tehnike. Mm-hmm. Znači, radi se o više manje ulovima, to su ugori, šarzi, vrane, orade, brancini, tako da to su najčešće lovine. Uh-huh. I kakav je danas onda program, koliko traje sam lov, ako mogu tako reći? Pa evo, lov je počeo u 9 sati, znači lovi se 5 sati do 2 sata. Nakon toga imamo, znači dolaze svi na matični brod, predaju ulov. I nakon toga nam u 4 sata u Novalji, na terasi hotela Lože, slijedi vaganje. Uh-huh. Gdje će se saznat normalno pobjednici prvoga ribolovnog dana i slijedi nam sutrašnji dan, koji je ujedno i konačni. Znači sutra će se znati pobjednici u konačnom poretku ili... Tako je, sutra bi se znalo pobjednice u konačnom poretku kada se zbroje ulovi sa prvog i drugog ribolovnog dana. I onda se proglašavaju pobjednici i to je to. A recite mi, što onda sa tom pustom ribom? A ribu zadržava, ribu više manje zadržava domaćin i onda je ili spremamo ili podijelimo našim udrugama i uvijek je tako nekako. Uvijek neki malo humanitarni karakter? Malo humanitarni, malo sve, tako da riba je od domaćina i... To je, onda se odluči, podijeli se i tako. Odlično. Evo, neka vam bude mirno more i da vam natjecanje prođe svima što bolje. Je, hvala vam lijepo na javljanju. Još jednom pozdravljam sve gledatelje i vas u studiju i nadamo se da će sve proći u najboljem mogućem redu. I vidimo se, čujemo se. Hvala Bože, vam lijepo. Bože, hvala lijepa. Doviđenja. Bog. Evo, bio je to Nino Čemeljić, javio se sa broda u Paškom akvatoriju. Imaju 31. državno natjecanje u podvodnom ribolovu.